Program Božanski plan predstavlja prekrasan sklad Svetog pisma. Uživajte u bogatom iskustvu otkrivanja biblijske istine. Gospodin kaže, dođite da raspravljamo zajedno. Grace and peace Milost unto you in the mir name of the Heavenly Father and His dear Son, njegovog dragog sina, našeg dragocinog otkupitelja. The Divine Plan program Božanski plan predstavlja lekciju o temi doslovna zemlja ostaje zauvijek. Prije završetka programa danas daćemo vam našu poštansku adresu i naš broj, telefonski broj. Ponudit ćemo vam besplatnu kopiju knjige Božanski plan vjekova. Stoga molim vas, budite spremni zapisati si našu adresu i naš telefonski broj kako biste mogli primiti knjigu Božanski plan vjekova. Imamo puno pitanja koja bismo željeli razmotriti danas o ovoj važnoj temi, doslovna zemlja ostaje zauvijek. Koliko je vremena prošlo od stvaranja zemlje? Koliko je prošlo od početka stvaralačkog tjedna? When did the creator's rest day begin? Kada je započeo stvoriteljev dan počinka? When will his rest day Kada će njegov dan počinka doći kraju? Why is the creator Zašto se stvoritelj odmara od svog zemaljskog stvaranja sedmog dana? Pogledajmo slikovni prikaz vjekova. Cijeli slikovni prikaz je sedmi dan. To je razdoblje od 7000 godina od vremena Adama pa sve do kraja mesijanskog doba. Koliko dugo stvoritelj poziva novo stvorenje? Ko će ostvariti obnovu svega? Pogledajmo ponovno slikovni prikaz. Mesijansko doba, ovo milenijsko doba je vrijeme koje Petar naziva vremenima obnove svega. Još jedno pitanje. Zašto je zemlja stvorena? Zašto je Isus učio svoje učenike da se mole, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. What is represented by the symbolic earth? Što predstavlja simbolična zemlja? Why is the symbolic earth burned up? Zašto je simbolična zemlja spaljena? How long will the planet Earth abide? Koliko dugo će planet Zemlja opstati? Ovo su neka pitanja koja bismo željeli razmotriti danas u programu Božanski plan. Vratimo se sada na naše prvo pitanje. Koliko je vremena prošlo od stvaranja Zemlje? Postoje neke stvari koje ne znamo. Mi ne znamo odgovor na ovo pitanje. Međutim, možemo otvoriti knjigu Postanka, prvo poglavlje. Ovdje smo upoznati sa prvim retkom. Postanak, prvo poglavlje, prvi redak. U početku je Bog stvorio nebo i zemlju.
We do not know when that beginning was. Kada je bio taj početak. The earth was created, however. Međutim, zemlja je stvorena. And the earth was without form. Drugi nas podsjeća, i zemlja je bila bez oblika i prazna, i tama je bila nad licem dubina. So here in Genesis we dakle, have u postanku smo skrenuli pažnju na to da je zemlja bila stvorena. However, međutim, there came a time došlo je vrijeme kada je započeo Božji stvaralački tjedan. Our next question naše sljedeće pitanje je has it been koliko je prošlo od početka stvaralačkog tjedna? Pogledajmo ponovno slikovni prikaz vjekova, da vidimo sedmi dan, idemo u vrijeme Adama koji je živio u ondašnjem svijetu. Od Adama do ponovno uspostavljenog raja je razdoblje od 7000 godina. Ovo je Božji dan počinka. Odgovarajući na pitanje koliko je prošlo od početka stvaralačkog tjedna, napominjemo da je prošlo nešto više od 48.000 godina. Kada je počeo stvoriteljev dan počinka? Vjerujemo da je Adam bio u Edenskom vrtu otprilike 2 godine prije nego što je bio neposlušan. Idemo opet na slikovni prikaz da vidimo gdje se Adam nalazi. Adam je bio stvoren savršen, međutim zbog neposlušnosti on je počeo umirati. U dobi od 930 godina stigao je do kraja širokog puta koji vodi u smrt. Vjerujemo da je Adam bio u Edenskom vrtu otprilike 2 godine. To je bilo vrijeme tada, nakon njegove neposlušnosti, da je započeo taj Božji dan počinka. Koliko traje Božji dan počinka? To je cijeli period od 7000 godina. Od izgubljenog raja do obnovljenog raja. May we again go to the chart, možemo opet ići na slikovni prikaz mesijansko doba i tamo zapažamo da će na kraju mesijanskog doba ova zemlja biti širom svijeta rasprostranjeni raj. Zašto se stvoritelj odmara od svog zemaljskog stvaranja? We have noted that the creator zapazili is resting smo on the da se stvoritelj odmara sedmi dan. The creator is resting stvoritelj in order se odmara da se ovo djelo može izvršiti po njegovom dragom sinu, našem dragom otkupitelju. Another question. Daljnje pitanje. For how long koliko dugo stvoritelj poziva novo stvorenje? Let us note primijetimo that the new creation da je novo stvorenje nebesko, earthly. A ne zemaljsko. God rested Bog je počinuo od svog zemaljskog stvorenja. On će nastaviti počivati, kao što smo vidjeli, do kraja Kristove tisućugodišnje vladavine. Let us go to the chart again. Idemo opet na slikovni prikaz na evanđelsko doba. Tu primjećujemo da je upravo tijekom ovog razdoblja koje se naziva evanđelsko doba novo stvorenje pozvano od strane nebeskog Oca. Onda oni koji prihvate ovaj poziv imaju prednost hodati uskim putem. Ovaj uski put vodi do slave, časti i besmrtnosti. May we again note that možemo li ponovno zapaziti da je novo stvorenje nebesko, a ne zemaljsko? Nada onih koji su bili vjerni do smrti nakon što su hodili uskim putem, nebeska je nagrada. To je slava, čast i besmrtnost.
It is the Heavenly Nebeski Father who, first je taj koji prije svega a sinner privlači grešnika Kristu. Sinners are not called grešnici to this nisu pozvani ovim uzvišenim if a pozivom. Who has been drawn ako grešnik koji je privučen Kristu Savior, prihvaća naše gospodina i spasitelja, tada ima određenu mjeru mira s Bogom. Ako nastavi progress, napredovati, može biti da će ga nebeski otac pozvati da primi glory, slavu, čast i besmrtnost. It may be that može the Heavenly biti Father will invite da će nebeski otac pozvati ovog pojedinca da postane nevjestom Kristovom. Nagrada je slava, čast if i besmrtnost faithful, ako je pojedinac bio vjeran do smrti. After entering this nakon što uđe na ovaj uski put, kršćanin ima mnogo iskustava. Pojedinac mora biti ispitan pod nepovoljnim uvjetima prije nego što mu se povjeri besmrtnost, božanska priroda. The work of calling pozivanja novog stvorenja će se završiti malo prije nego što evanđelsko doba dođe kraju. Možemo ponovno pogledati slikovni prikaz. Pogledajmo ovaj puta žetvu evanđelskog doba. U vrijeme žetve evanđelskog doba mrtvi u Kristu su prvi uskrsnuli. Tada oni koji su živi i ostaju dok završavaju svoj zemaljski put vjerni do smrti bivaju promijenjeni u trenutku u treptaju oka. Čim se nevjesta pripremi, tada će se ovo djelo pozivanja novog stvorenja okončati. Doći kraju. Jeste li primijetili da je odabir novog stvorenja nebeski, a ne zemaljski? Bog je počinuo od svog zemaljskog stvaranja da bi ga mogao dovršiti njegov dragi sin, naš gospodin i spasitelj Isus Krist. Another question, drugo pitanje, who will accomplish ko će ostvariti the restitution obnovu of all things? Svega? May we turn to možemo otvoriti knjigu Djela apostolska the apostle Peter i pročitati na što nas apostol Petar podsjeća u vezi obnove chapter, u Djelima apostolskim treće poglavlje, počevši od 19. retka, apostol Petar je rekao: pokajte se dakle i obratite se da vam se mogu izbrisati grijesi kada dođu vremena okrepe od lica gospodinovog i on, nebeski otac, će poslati Isusa Krista koji vam je već prije bio propovjedan, onoga koga nebo treba primiti do vremena obnove svega što je Bog navijestio od postanka svijeta na usta svih svojih svetih proroka. May we look at the chart again, možemo ponovno pogledati slikovni prikaz age. Na mesijansko doba. Mesijansko doba je vrijeme tog razdoblja koje se naziva vremenima obnove svega. It is because of our to je moguće zbog skupe žrtve našeg gospodina. Dakle, zbog te žrtve je moguće da se desi ta obnova. Imamo na umu da su svi sveti Boži proroci pisali o obnovi. Again, opet, we know that it was napominjemo da je obnova moguća zbog skupe žrtve našeg dragog otkupitelja. Pogledajmo vagu. Vaga označava otkupninu za sve.
Adam je bio stvoren savršen, ali je zbog neposlušnosti umro. Budući da je Bog toliko ljubio svijet, dao je svog jedinorođenog sina da umre za Adama. Naš gospodar je bio odgovarajuća cijena da Adama, prije nego što je Adam bio neposlušan. Svi su uključeni u otkupninu za sve. Nije li to predivno, prijatelji? Isus je umro za sve. Dao je sebe kao otkupninu za sve, o čemu će se svjedočiti u stanovito vrijeme. Boži je plan da većina ljudske rase, ako bude poslušna, živi ovdje na ovoj zemlji zauvijek. Iznimka je od pravila da su neki iz ljudske obitelji pozvani da postanu sudionici božanske prirode. Oni koji su vjerni do smrti biti će oni koji će živjeti i vladati s Kristom. Bit će im prednost pomoći u ovom dijelu obnove svih voljnih i poslušnih od Adamove rase. Možemo opet pogledati vagu. Tu zapažamo ovu skupocijenu žrtvu našeg dragog otkupitelja. Ali on nam govori o tome u 1. Timoteju 2, reci 5 i 6. Zapazimo Pavlove riječi. Jer je to dobro i prihvatljivo pred Bogom našim spasiteljem, koji želi da svi ljudi budu spašeni, to jest oslobođeni iz zatvora smrti i dođu do spoznaje istine. Jer jedan je Bog, jedan posrednik između Boga i ljudi, čovjek Krist Isus, koji je sebe samoga dao kao otkupninu za sve da bude svjedočanstvo u stanovito vrijeme. Tako će Krist, glava i tijelo, biti taj koji će ostvariti obnovu svega. Zašto je ova planeta Zemlja stvorena? Ova planeta Zemlja stvorena je da bude nastanjena. Zapazimo što nam prorok Izaija govori u 45. poglavlju, 18. retku. Jer ovako govori Gospod: kad god Gospodin nešto kaže, to bismo trebali zapaziti. Jer ovako govori Gospod koji je stvorio nebesa, Bog sam koji je oblikovao zemlju i načinio je. On ju je utemeljio. Nije ju stvorio uzalud. Oblikovao ju je da bude nastanjena. Ja sam Gospod i nema drugoga. Zašto je stvorena ova zemlja? Prorok Izaija odgovara. Ona je bila načinjena, oblikovana, stvorena da bude nastanjena. U dogledno vrijeme ova će zemlja biti nastanjena Adamovom preporođenom rasom. Možemo ponovno pogledati slikovni prikaz. Ovaj puta pogledajmo povišenu cestu svetosti koja se nalazi u mesijanskom dobu. Nakon što se otvori ova povišena cesta svetosti, Gospodinova će otkupnina imati priliku očistiti od grijeha i njegovih nečistoća ljudsku rasu. Čitajmo o ovoj povišenoj cesti svetosti. Otvorimo knjigu proroka Izaije, poglavlje 35. i pročitajmo 8. redak. Izaija 35, redak 8. I bit će ondje glavna cesta i put, i zvaće se put svetosti. Nečisti njime neće prolaziti, nego će on biti za ove. Ti putnici, premda ludi, njime neće lutati. Ovaj put svetosti namijenjen je nečistima za čišćenje od grijeha i njegovih nečistota.
nečisti se moraju pokajati za grijeh, moraju prihvatiti takvog otkupitelja, moraju se pokoriti ako žele prijeći ovim putem svetosti. Izaija nas podsjeća da ako se ne očiste od grijeha i njegovih nečistoća, neće prijeći tim putem. Koja je nagrada na kraju puta svetosti? Možemo ponovno pogledati slikovni prikaz. Zapazimo da će oni koji prijeđu putem svetosti dobiti savršeni ljudski život. Yes, the ransomed of the Lord, otkupljeni od Gospodina, kao što čitamo u Izaiji 35, redak 10, vratit će se i doći će na Sion s pjesmom i s radošću vječnom nad glavama svojim, obuzet će ih radost i veselje, a žalost i uzdisaji će pobjeći. Just think of the sorrow. Pomislite samo na tugu, žalost i uzdisaje na zemlji danas. U sljedeća 24 sata umrijet će otprilike 147,000 ljudi. 147,000 ljudi će doći do kraja širokog puta koji vodi u smrt. Razmislite o žalosti i uzdisajima diljem zemlje svaka 24 sata, dan za danom. Trenutno svjetsko stanovništvo broji oko 6 milijardi ljudi. Ova zemlja je dovoljno velika da svi oni koji se pokoravaju žive ovdje zauvijek. Osim toga, ova je zemlja dovoljno velika da svi oni koji su umrli budu probuđeni i također žive ovdje na zemlji ako se pokaju za grijeh, prihvate i budu poslušni dragom otkupitelju. Imajte na umu da je Isus umro za sve. U svoje vrijeme, svi koji su u grobovima čuće njegov glas i izaći će. Nije li to predivno obećanje? Da, ova je zemlja stvorena da bude nastanjena. Međutim, Sveto pismo nam govori o simboličnoj zemlji koja je spaljena. Simbolična zemlja predstavlja društveno uređenje, političko, financijsko, ekonomsko i slično. Sve stvari koje nisu u skladu s kraljevstvom za koje se molimo moraju biti spaljene, to jest moraju biti uklonjene. Apostol Petar nam govori o tome u 2. Petrovoj poslanici 3, redak 10. Otvorimo riječi apostola Petra. 2. Petrova, poglavlje 3, čitamo 10. redak. On tu i rekao, ali će doći dan Gospodnji kao lopov u noći, u koji će nebesa velikom bukom proći i elementi će se vrućinom koja sažeže rastopiti, a zemlja i djela na njoj će izgorjeti. Prijatelji, ovo je simbolična zemlja koja će biti spaljena. Petar također govori o simboličnom nebu. Sve što nije u skladu sa kraljevstvom mora biti uklonjeno. Biti će zamijenjeno sa novim nebesima i novom zemljom u kojima prebiva pravednost. Prijatelji, koliko dugo će ova planeta Zemlja ostati? The wise man in Ecclesiastes 1:4 propovjedniku 1 redak 4 napisao, podsjeća nas u stvari da zemlja ostaje zauvijek. Nije li to predivno? Ova zemlja neće biti spaljena. Stvorena je da se na njoj živi. Biće nastanjena u dogledno vrijeme sa obnovljenom Adamovom rasom. Do kraja
tisuću godišnje Kristove vladavine, ova će zemlja biti prekrasna, biti će svijetom rašireni raj, biti će milijarde ljudi, tada savršeni, koji će živjeti ovdje na zemlji zauvijek. Kakvo predragocjeno obećanje, nastavimo se moliti za ovo dolazeće kraljevstvo, molimo se, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja i na zemlji, kao što je Božja volja na nebu. Vrijeme nam nije dopustilo da proučimo sve mnoge biblijske tekstove koji se odnose na ovu važnu temu. Doslovna zemlja ostaje zauvijek. Međutim, naći ćete mnogo biblijskih citata u ovoj prekrasnoj knjizi pod naslovom Božanski plan vjekova. Zapazili ste da smo se danas mnogo puta pozivali na slikovni prikaz vjekova. Naći ćete ovaj slikovni prikaz vjekova lijepo objašnjen u ovoj knjizi pod naslovom Božanski plan vjekova. Na samoj zadnjoj stranici knjige ćete pronaći i sam slikovni prikaz. Postoji ukupno 16 studija u toj knjizi. Ako biste dobili besplatnu kopiju te knjige, molimo, pišite na Udruženi istraživači Biblije u Hrvatskoj, Kneza Branimira 18, 44010 Sisak, ili nas nazovite na naš broj mobitela 098-199-4362. Ponovit ću, 098-199-4362. Neka vas Bog blagoslovi dok ispravno upravljate riječju istine. Amen. Ponovit ćemo još jednom da nam se dakle slobodno obratite i nazovete nas na naš broj 098-199-4362. I još jednom izražavamo i našu želju da budete blagoslovljeni dok se ispravno služite sa riječju istine, proučavajući Bibliju kroz taj izvrstan priručnik Božanski plan vjekova.